sve vreme. Ne smiješno, ali nikako, nju reći se smijem. Zbogom, eto zbog čega se smijem. Smiješno, svaki put se staviš, vraćaš. Stavit ću svaki put. Nećeš nikad više staviti. Stavit ću. Aj, stavit ću. Stavit ću. Samo se obrati Trulex, kako te kad ja nisam tu. Ajde. Gdje? Evo ljubavi, kontrolok. Kontrolok slobodno popij, to je 20 mg turinišća. Ako ti ne bude dobro, imam jednu kesicu mnogo dobru. Neka, neka dobro, vidi će ovo okej. Okay. Hvala. Uzmi malo.